Nakon završetka fakulteta nije uopće bilo dvojbe, iako sam, evo, moram priznati, kao jedan odličan student imala dosta ponuda i u Zagrebu. Privlačile me jesu možda u tom trenutku nekakve banke, poslovi u velikim neboderima, sve je to jako lijepo izgledalo, ali imala sam osjećaj da je moje mjesto ovdje. Možeš odabrati danas biti sretan ili danas biti nesretan. Ako misliš već u startu da nešto neće biti dobro, onda to najčešće i ne bude. Tako da mislim da kao poduzetnik je vrlo, vrlo bitno imati puno strpljenja, biti pozitivan i na kraju uporan. Drvna industrija ima stoljetnu tradiciju i bavi se preradom drveta. Ima zaokruženu cijelu priču kao jedna od rijetkih tvrtki u Hrvatskoj, čija ima primarnu preradu, proizvodnju parketa, proizvodnju ljuštenog furnira, proizvodnju namještaja i proizvodnju rezanog furnira. Sedamdeset pet posto prihoda mi ostvarujemo upravo od tvornice rezanog furnira i to je u biti naš core biznis. Uz to sve smo i izgradili kogeneracijsko postrojenje. Postrojenje proizvodi toplinsku i električnu energiju snage 5 MW. Tu smo zatvorili proizvodni proces gdje smo naš drvni ostatak iz primarne proizvodnje iskoristili kao input za proizvodnju električne i toplinske energije. Tako postali energetsko neovisni, potpisali ugovor s HROTE-om, njima prodajemo električnu energiju, a toplinsku koristimo za vlastite potrebe. Ulažemo u tvornicu namještaja, želimo proizvode sa što većom dodanom vrijednosti i evo ulažemo u kadrove, u nekakav dizajn, smišljamo svoje ideje i nekakve originalne proizvode. Borimo se evo, svim silama da ta sirovina ostane ovdje, da se preradi, da dobijemo tu dodanu vrijednost, zaposlimo tog našeg čovjeka i na kraju izvezemo hrvatski stol, hrvatsku stolicu. Imamo perspektivu, imamo mogućnost, ali evo, treba malo više sinergije između institucija državnih i između nas poduzetnika.